Lions klub Tuzla u saradnji sa Centrom za djecu sa višestrukim smetnjama Koraci Nade organizovao je interaktivnu sportsku radionicu za djecu sa posebnim potrebama. Više o ovome rekla nam je predsjednica Lions kluba Tuzla, Rejhana Drvišević. Ovo je još jedan u nizu aktivnosti koje smo mi organizirali kao akcije u povodu obilježavanja 100 godina lajonizma u svijetu i 5 godina našeg kluba, Lions kluba iz Tuzle. Dakle, naša je želja i ono što naš cilj da pomognemo, da izvedemo napolje onima kojima je potrebno druženje, koji žele da se druže u malo širem krugu ljudi nego što su dnevno okruženi. Zahvaljujući tenis klubu Sloboda, mi smo ovu današnju akciju uspjeli da izvedemo, kao što vidite, uspješno. Vrijeme je predivno, posjećenost je velika, svi uživamo. Ovo je doista jedan prekrasan dan za druženje. Naših aktivnosti će biti još u ovoj godini. Mi smo planirali našu uobičajenu šetnju sa udruženjima građana oštećenog vida koju organiziramo svake godine i ostale aktivnosti koje po kalendaru slijede. Domaćini ove sportske manifestacije su bili mladi i talentovani teniseri teniskog kluba Sloboda i njihovi treneri. Meni je drago što je teniski klub Sloboda i mi kao domaćini ovdje sa trenerima i sa volonterima, što smo u mogućnosti što smo održali ovu manifestaciju za djecu sa posebnim potrebama, čisto da se upoznaju sa sportom, sa tenisom, da vide kako je to. I ja sam presjetan što imamo danas ovu manifestaciju, što se lijepo družimo i nastavit ćemo naravno druženje van tenskih terena. Lions Club International je organizacija koja u Bosni i Hercegovini dijeli od 1996. godine. Lions Club International sarađuje sa svim nivoima vlasti na projektima koje imaju podršku međunarodne zajednice. Njihova glavna ciljna grupa su sve kategorije društva kojima je potrebna pomoć. U Tuzli Lions Club International djeluje od novembra 2012. godine.